Sješćemo ovdje nešto Dobar dan. Ja sam taj, Na brdima žepe tišina pamti, gdje krv je govorila kad riječi su stale. Stajao je čovjek ušpravan ko stijena, ime mu Avdo Palić, sin bosanski. Nisu ga slomile ni oluje rat, ni horde tame što su kucale na vrata. 13 dana prkos je gorio, dok narod svoj od smrti sklanjao. U očima njegovim planine su stajale, u srcu Bosna, majka što zove. Nije birao put lakši ni kraći, već onaj što vodi kroz ponos i snove. Izdaja tiha pod zastavom laži, u kampu gdje riječ je trebala biti spas, al heroji ne umiru u tišini tame. Njihova istina načivi svaki čas. Kod Rogatice zemlja ga skrila, al istina je izronila kroz kosti naše. Ime Avde Palića živi u svakom srcu što zna voljeti i pamtiti. Nijedno dijete siroće prije moga, zavjet što kroz vjekove zvoni. To nije samo riječ jednog čovjeka, to je amanet što Bosnu brani. Zato nek znaju i stari i mladi, kome se vjeruje, gdje čast se gradi, jer dok god ime njegovo traje, Bosna ima junake slavne. Zaboraviti nećemo, niti smijemo ikad, jer narod bez pamćenja nestaje u tišini, dok se šapuće njegovo ime. Žive Avdo Palić u svakom od nas.